Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Čarobni svijet vibracija i ljubavne magije. Autor teksta Rajf Esmerović. Poznato je da egzistira mnogo različitih varijanata sastojaka koji se koriste u ljubavnoj magiji. Šišmiš, gušter, osušeno perje, kosti crne mačke, grobljanska zemlja, kosa, sveta voda, menstrualna krv, prah od noktiju itd. Mnogi se pitaju zašto je tako. No, najjednostavniji odgovor je da u prirodi sve vrvi od magijskog potencijala koji se kroz određene recepte i uputstva može pravilno iskoristiti. Posebno jake ljubavne magije dolaze sa područja tropskih krajeva gdje caruje divlja sila poznata pod nazivom vudu, kao i santerija, kondoble, makumba i drugi afrički kultovi u čijim mračnim oltarima sve vrvi od šapata bogova i demona. Energetska vibracija tamnošnjih čarolija je duplo jača nego evropska ili generalno zapadnjačka, pa su samim tim takve čarke pogubnije za bijelce nego crnce. U opisu tamnošnjih čarolija uvijek se uočava naglašen animizam, vjerovanja da u svemu postoji drevna energija koju vješti praktičar magije može iskoristiti za svoje želje i ciljeve. Naravno, ukoliko je upoznat sa kruženjem te iste energije i načinom kako je zauzdati. Najbolji primjer je uputstvo da se muž ili ljubavnik podjarme i učine vjernim te poslušnim. Nakon seksualnog odnosa žena čeka da muškarac zaspi, a onda mu makazama diskretno odsječe malo dlaka sa grudi, nogu i sa genitalija. Sve te dlake stavi u krpu s kojom se obrisala po stidnom mjestu nakon odnosa, dodajući malo muškog sjemena, te onda savije krpu u oblik snopa. Tako premotanu krpu potom stavi u mali glineni lončić i napolju zakopa u podnožje nekog stabla. I to je sve što je bilo potrebno učiniti. Za sve drugo postarat će se magijska energija zarobljena u lončiću. Neke ljubavne čarolije koje u kombinaciji sa alkoholnim pićem mogu čovjeka učiniti psihički poremećenim, te svakako ih treba izbjegavati u širokom luku. U Europi, a posebno na Balkanu, vlada pogrešno uvjerenje da se svaki magijski čin mora popratiti basmom ili bajalicom, no to je zastarjela praksa koja se skoro izgubila. Naime, mnogo jače i djelotvornije od ispraznog ponavljanja nekog teksta jeste neograničena moć misli i unutrašnje energije. Dovoljno je biti u potpunosti fokusiran na ono što se izvodi, te po mogućnosti već zamisliti izvršenje vrađbine. Mi, ljudi, od rođenja smo prepuni magijske, to jest životne vibracije, samo što je većina ne zna koristiti. Zar se velikani poput Mozarta ili Picassa ne mogu nazvati vrhunskim čarobnjacima? Njihova unutrašnja energija pretočila se u materijalni svijet i stvorila prava čuda. Naime, oni su dokučili kako iskoristiti svoj prirodni potencijal skoro do savršenstva. Kako to tvrde afrički vračevi, malo koja čarolija uspije od prve, pa se zato postupak ponavlja nekoliko puta ili sve dok ne uspije. Vrlo često se uz taj dodaju još neki rituali, to jeste vrađbine, jer akcenat je na podizanju što veće količine potrebne energije koja će nezaustavljivom silinom pogoditi svoju metu. Thank you.
pokazivanju, Vračeva magija je vibrirajuća sila privlačenja ili odbijanja u zavisnosti od posla, dobrog ili lošeg. Sve vibrira i ima takvu silu, a čovjek koji se posveti kontroli ovih vibracija upotrebljava lične predmete ili izlučevine pojedinca na kojeg želi uticati kako bi direktno djelovao na njegovu energiju, a time i psihu. No, osim ljudi, sve u prirodi, ispod zemlje i na nebu, u svemiru, ima svoju vibraciju preko koje se taj uticaj može ispoljavati. Naravno, u svijetu spiritualnog od najstarijih vremena vladaju isti zakoni kojeg se pridržavaju kako sile dobra, tako i sile zla. Na taj način se obuzdava bilo koja magijska, božanska ili svemirska sila kako ne bi došlo do potpunog haosa i neravnoteže. Stoga postoje ograničenja pred kojim se magijaši, ali i duhovi moraju zaustaviti. Želim vam ovim reći da niko nije svemoćan i ne može se na svakog i sve djelovati. Uvijek postoje ograničenja, kako u materijalnom, tako i u duhovnom svijetu ili dimenziji. U protivnom, magičar može uništiti osobu na koju se usmjerio ili uništiti samog sebe. Nepogrešiva i dugotrajna ljubavna čarka je prah koji se dobije od mušice, tačnije muhe zlatare, koja se ispeče u rerni, pretvori u prah, a potom umješa u vino ili liker sa 3 kapi krvi. Žene obično dodaju 3 menstrualne kapljice, dok muškarci 3 kapi krvi iz malog prsta lijeve ruke. Za ovako pripremljenu vrađbinu tvrdi se da onog koji je izvodi čini prosto neodoljivim u očima osobe koja popije napitak. Autor teksta Rajf Esmerović. Treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.